Bok ljudi, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, ja baš nisam spremljena za snimanje ovako nekog videa, niti će to on biti. Ja danas želim napraviti zapravo declutter ovog prostora ispod kreveta na kojem ja sada sjedim, koji nisam taknula vjerojatno od kad smo kupili krevet. Mislim, taknula sam ga u smislu da sam bacala stvari unutra koje nisam imala gdje staviti i koje mi više ne trebaju. Tako da, ne znam, možda je glupa ideja, možda vas uopće neće zanimat, ali ja danas želim to napraviti. Zato što, ako se sjećate, prije neki mjeseci nešto sam napravila declutter ormara i ta odjeća još uvijek stoji to meni pred vratima u hodniku. Suprug je bio obećao da će on to odnijeti dok se ja namora, ali naravno da nije. Tako da prije nego što on to zapravo odnese, želim i ovog tu se riješiti, jer tu ima i odjeće i neke posteljine i neke stvari. Tako da, ako vas to zanima, bacite like i ostanite gledati ovaj video, pretplatite se ako ste novi i to je to što vam imam za reći. A sada se onda bacam na posao. Ja sam si odmah uzela ovak jednu crnu vreću i u nju ću odmah bacati stvari koje više mi ne trebaju. Tako da, idemo. U ovoj kutiji su neki računi još od kuće. Neke stvari koje smo radili, tako da to mislim da moram staviti negdje dalje. To je valjda moj muž tu stavio, ali to ide tamo u onaj fascikl sa računima. Zatim imamo ovo od onih Sigma kistova, to mi više ne treba. Razno je, nisam to nikad koristila u obuci. Ovi neki ostaci zavjese mi isto ne trebaju. Ovdje ima još nešto i odjeće, tako da idemo sad proći kroz to. Ovo su ovi topići bez naramenica koje ja baš više ne nosim. Ovo je zgodan zapravo crop top. To ću si ostaviti. Ovo. Ovo je isto cute. I ovo. Šta mi mislite, hoće li se ovi topići vratiti u modu ili da ih to riješim? Dobro, ove dvije majice su si beja, to definitivno ide bye bye. Onda imamo još topića. I još topića koji očito nisam nikad ne nosila, ali ima još etiketu. Oh my god, koliko je ovo staro. XS veličina. Oh my god, ove šarene hlače. Ovu vestu neću sigurno nositi više. Ovo, to mi je veliko ili malo. Hlače ću ove sve zapravo ostaviti vani da ih isprobam. Osim ovih šarenih, to neću nositi. Ove hlače su tu izbljedile onako od sunca. S jedne strane, a s druge ne. Ovo, ja mislim da mi je ovo veliko. Ovo je sve krpe i to mi baš ne treba. Ovo ću ostaviti za svaki slučaj.
Ove su suprugove stare hlače, onak stare 1000 godina. Levisice, ali to sad i sve ide. Bye bye. Ove ću sve hlače morat isprobat. Čiz, onako, ovo su nove hlače, nisam ih nikada ovukla. A ove su slatke još uvijek. I ove. Ove su, nažalost, malo izblijedile. Ovaj rozi tepih je cijeli poderan, tako da to bacam. I ove sve stare jasučnice koje nisam koristila već par godina ću isto baciti. I ove trakaste zavijese isto. To sam čuvala, ali to je toliko sad već popetljano da i da ih želim koristiti ne bi mogla. A šta je ovo još malo odjeće. Oh my god, ovo je neš pustilo boju. Ništa, onda mora ići. Ove košuljice. A mogu još to isprobat, ako mi je dobro, mogu ostaviti. Ovo sve ide, bye bye. I ovu haljinu sam nosila za jednu novu godinu, a izgleda od nje mi ovaj se tako uništave neke stvari. Odnosno, pusti boju kao na njih, ali svejedno mi je žao ju baciti. I ovaj tepih je iz Lidla, ali to je tako loše da to čisto baciti. Samo sam ga za jedan božić stavila, bila okupatilo. A ovi tepisi, šta znam, neko ostane, nije da mi trebaju, ali su još okej. Okay. Ovo je normalna zavijesa. I ovo. I ovo. Ovdje su stvari od vjenčanja. Zahvalnice. I ovi reveri. I čestitke i tako. To ne postane. I ova stvar. I ova stvar za nakit koju nisam baš dugo koristila, nije baš bila nešto ekstra praktična, tako da možda će to poslužiti u podrumu za nešto, suprugu za neki alat ili nešto. Nek si to on uzme. Neke slike, ali to se sve pokidalo. Imam samo ovdje neke slike od jednog lokalnog slikara koje smo dobile na poklon, pa ću to ostaviti. Ali ovo sve ostalo puna kutija okvira i svega. Don't you know where you belong? I will ride with you.
ne izgleda baš puno bolje nego što je izgledalo na početku, ali imam dvije onako pune vreće crne smeća, tako da mislim da je to napredak. Vidim tu još neke stvari koje bi možda trebalo baciti. Sve kad sam izvukla ovaj stari kofer, to je onda to. Ovo ostalo nam sve manje više treba ili želimo sačuvati, ali ima još sad dosta mjesta da se još neke stvari mogu staviti ako bude bilo potrebe. Moram sad to sve iznijeti van. Moram isprobati onu odjeću, tako da šta mi god ne bude od toga pasalo, ide u ove vreće, uopće neću više ništa vraćati ovdje dolje. I to je to. Nadam se da vas je ovaj moj video uspio motivirati da se i vi uhvatite ovako nekog posla. Znači da izvučete sve što imate ispod kreveta, u krevetu, u nekim ormarima koje ne koristite, u nekoj prostorici, u podrumu i da se jednostavno riješite stvari koje vam više stvarno ne trebaju. Ja se sad osjećam odmah barem još jedno 10 kila lakše. Zapravo osjećat ću se kad sve ove vreće budu nestale iz hodnika, ali dobro, uglavnom nišerim se samo baciti na spremanje ovih nekih ostalih stvari koje nisam danima takla. To uključuje svoju čistu odjeću koja se tu gomila na stol već par dana. Ništa, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, recite mi dolje u komentarima gdje vi držite ovakve stvari sad, kao što ste vidjeli da sam ja sad tu, jel, raskrčivala. Ja sam ostavila dolje posteljinu, kažem mi neke stvari eto koje mi eventualno treba ili mislim da će mi trebati. I to je to. Vidimo se ljudi u idućem videu. Ćao!